Prije 100 godina rođen je Ferdinand, ili vrlo često se naziva i Miroslav, pod nadimkom Frici Živić. Frici Živić bio je prvi Hrvat, svjetski prvak u profesionalnom boksu. On je to učinio 1940. godine u welter kategoriji. Frici Živić je boksao u Americi i rođen je u Sjedinjenim Američkim Državama. Njegov otac je podrijetlom iz Like, iz Bosiljeva, majka mu je Slovenka. Frici je rođen u Sjedinjenim Američkim Državama kao i njegovih 5 braća. I svi su bili boksači. Čak je interesantno napomenuti da su njegova 2 brata, Jack i Pete, boksali za Sjedinjene Američke Države na Olimpijskim igrama 1920. godine. U profesionalnoj boksačkoj karijeri odboksao je negdje oko 230 borbi. Oko 150 borbi je dobio, oko 60 borbi je izgubio. U 18 godina svoje karijere on je odboksao ogromnu količinu mečeva. Otprilike u prosjeku je to bio 1 meč svaki mjesec. Ali sredinom prošlog stoljeća to je otprilike bio standard za profesionalne boksače. Živić je svjetskim prvakom postao 1940. godine. Borba protiv Henrya Armstronga, velikog favorita u welter kategoriji tadašnjeg svjetskog prvaka, odigrala se u Madison Square Gardenu. To je bio pravi spektakl, a njega je nadopunilo još i veliki broj Hrvata koji su iz cijele Amerike došli pratiti Hrvata, dakle doseljenika, i burno su navijali za njega. Frici je sa svom srčanošću uspio u toj borbi pobijediti favoriziranog Amerikanca i ušao u povijest hrvatskog boksa, hrvatskog sporta i emisije Dobro jutro Hrvatska. U svojoj dugoj karijeri, 18 godina profesionalnog boksa, Frici Živić je boksao sa velikim imenima svjetskog boksa. Jack LaMotta, Sugar Ray Robinson, čak je i pobjedio u jednom borbi Jacka LaMottu, više puta je od njega izgubio, a vrlo je interesantno da na pogrebu Fricija Živića je Sugar Ray Robinson izjavio da je više naučio o boksu u 10 rundi borbe sa Fricijem Živićem nego u svim svojim ostalim profesionalnim borbama. Frici Živić je bio vrlo prgav, vrlo prljav boksač i koristio se svim mogućim trikovima. Po tome je bio čuven i većina boksača ga zapravo nije voljela jer je bio vrlo neugodan protivnik. Nakon duge boksačke karijere Frici Živić je ušao u poduzetničke vode, radio je različite poslove, imao je 2 sina i 1 kćer. Oni nisu bili boksači. Frici je umro 1984. godine, a velika zanimljivost ili važna u priči o njemu spomenuti činjenicu da je ušao u boksačku kuću slave početkom 90. godina prošlog stoljeća.